Ljudi, čestit vam Božić i hvala vam što ste došli na još jedan u nizu od božićnih koncerta u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Topala. Mi smo nastojali da svake godine organiziramo jedno božićno okupljanje kako je to u skladu sa našim običajima za Božić. Da se družimo, dijelimo radost i ljubav sa onima s koji svakodnevno surađujemo, radimo i dijelimo zajedništvo i svakodnevnicu. Pozvala bi predsjednika i organizatora ovog božićnog koncerta da vas pozdravi i da vam se zahvali. Josipe, molim te. Hvala Bogu. Evo i kao ste. Ja vas ne bih još previše zamarao, moram reći, imam dosta neka stvarčica, pa neće, a što na brzinu krati da ne bi. Evo vidite ovako, moram čekat na načelnika, moram čekat na našeg župnika, moram čekat, svi me ovako iznedriraju i onda kaže, de budi fin! Pa! Hajde, Arni, kopije šarni ramenima, možda će mi neka nešto i trebati. Bravo! Ja moram im šutit neka, ne mogu uvijek reći, najgori je u selu. Vjerujte mi, kad ne vole me ni oni biti uopćeni kad se pomoli. Vjerujem. Šalim se malo, da vam bude. Da vam budu svi sretni blagdani, da ne vidim, Ana je rekla sve unaprijed, zahvala se svima, ja se zahvaljam isto svima i HDZ-u i općini i kartonu i svima koji nam pomažu, svim stvarama, ja se zahvaljujem stvarno našim načelnikom, pomažu se svi stvarama. Hvala lijepo i čovjek. I možemo sa sigurnošću reći da nas nije iznenadio ovaj govor našeg predsjednika, ali nismo se njimi našli uvrijeđeni, ali zaista, cijeli naš rad društva, mislim, podržan je uvijek od strane općine, bio i prethodnog načelnika, evo, i sadašnjeg Borisa Marjanovića, meni je večeras zadovoljstvo da ga mogu pozvati, ovdje nam se pridruži na sceni, da vas pozdravi i u osobno ime čestita Božić. Borise, molim vas. Drago mi je da se okupljamo i ovdje na drugim mjestima, posebno u blagdansko vrijeme, da dijelimo i zajedništvo i toplinu blagdana. A kako nešto ne reći kad me ovako Josip fino najavio? Kupimo pika na prvi koridi, onda kaže zašto kasniješ? Pa nisam mogao prvo što ja sam mogao župi, jer ovako još putujem. Ja sam pogriješio, ko ste voljelo. Ne, osim, evo, posebno mi je drago da ste organizirali ovaj koncert, on je svakako, evo i simbolički, na kraju godine predstavlja sasvim sigurno jednu krunu ove godine koje je ovo društvo imalo. Organizirali ste jako puno događaja na kojima sam neke se posjetio, neke nisam mogao. Bila je tu i smotka i godišnjica društva i tako dalje, i ovaj tradicionalni već božićni koncert koji svakako zaslužuje da se pomogne, da se dođe, da dakle podrška na svaki mogući način. Društvo je aktivno, to mi je osobito drago, osim ovog društva Topola vidim tu i druga društva i vrlo je bitno da imamo sva ova društva koja njeguje našu kulturu i tradiciju. A kad je Josip govorio nešto o uvjetima, mislim da ćemo u narednoj godini već su urađene određene pretpostavke, raditi malo na poboljšanju uvjeta unutar samog ovog doma. Osigurali smo sredstva da ćemo nastaviti urediti ove prostorije. Mislim da će biti dovoljno ako ne bude dovoljno značajno kako smo to već navikli. I evo ono što smo pričali prošle godine, mislim da ćemo to na proljeće riješiti ovdje lijepo urediti ovaj plato da se može održavati smotra kako to dovoljno. Ja vam još jedan put želim sretne blagdane i naravno sretnu i uspješnu narednu godinu. Hvala vam. Ovaj koncert otvorit će jedna mlada djevojčica, možda i djevojka već. Zove se Snježana Tuka i izvešće nam skladbu Radujte se narodi na fruli. Molim vas da veliki pljesko pozdravimo Snježanu.
Ono čime se ovo društvo ponosi su naši folkloraši, ali ja to volim reći naša mlađa skupina. I onda se bune ove bake, žene, majke, kraljice, što sam njih nazvala starijim, ali šta ću kad je tako? A vi ste večeras ovdje zajedno sa mnom svjedoci da je ovo kulturno-umjetničko društvo spojilo mladost i starost. I to je ono što trebamo cijeniti i zbog čega smo mi sretni, ponosni i zadovoljni. Molim vas, velikim pljeskom pozdravite naše članove. Thank you.
Što bi moja baka znala reći, puno si dika. A sad će nam te bake izaći da nam pokažu šta to one nas još uče osim ovih igranja, peglanja, kuhanja, šivenja i ostalih stvari. Večeras će nam otpivati jedan bećarac. Da se prisjete na svoju mladost i onako kako su oni nekada dozivali momke i djevojke. Molim vas, jedna velika pjesma. Yeah.
Bio je to jedan božićni bečarac. A pošto je ovo koncert, nastavit ćemo u pjesmi, ali i sljedeću pjesmu izvešće naši gosti. To su naši prijatelji i večeras su se odazvali našem pozivu da uveličaju naš božićni koncert. Molim vas, jednim pljeskom pozdravite Kulturno društvo Hrvatska žena Vitez.
ja koliko se sjećam, ovo kulturno društvo, Hrvatska žena, sve više širi. Prethodni nastup, bilo ih je manji i čak su naučili više pjesama. Da bi ovaj koncert bio potpun, imamo mi i instrument još jedan. Član našeg društva, Dave Domazić, osim rada u društvu, uspješno svira svoju harmoniku i večeras će nam se pojaviti ovdje na sceni zajedno sa Snježanom koju smo već čuli na fruli. Pa molim vas da se pridružite tu, a stariji harmonikaši, ostavite mi mladost na miru. Molim vas, zadržite svoje pozicije. Molim vas, jedan veliki pljesak. Večeras imamo i jednu plesnu koreografiju u izvedbi kulturno-umjetničkog društva Topala. Molim vas, jedan veliki aplauz za koreografiju Makarena. Oh, my God.
koja je šarolika aktivnost kulturno-umjetničkog društva, zaista se ja iznenadim. A nastavak dokaza za to su naše žene koje će nam večeras izvesti Trojanac. Molim vas, isto jedan veliki aplauz za njih. Topala prije mjesec dana, a već je večeras imala tri nastupa. Mi smo jako sretni što imamo jedan takav instrument rijedak u svom društvu. Zato molim vas jedan najveći aplauz. Thank you.
Ja sam htjela da dobijem na vremenu, a oni sami sebe najaviš. Molim vas, još jednom pozdravite naše goste, kulturno društvo, Hrvatska žena Vikend. Thank you.
Zaista je raspjevano kulturno društvo Hrvatska žena Vitez. Iznenađenje večeri je recitacija naših najmlađih članica. Njih četiri pripremile su nam recitaciju pjesme pod nazivom Čestit Božić dobri ljudi. Obećale su se same predstaviti, zato vas molim jedan veliki aplauz i podrške. Što nam daju kako mi je ta pukla. Pa, mi uveđam se mi izmenja kao što bi bilo neko kultura. Ne, stani kao što bi bilo. Bravo. Odlično, on će vas zafekat tako. Ja sam Katja Bobaštović. Ja sam Ana Marić. Ja sam Marta Vojica. Ja sam Tanja Bošković. Ovo je zaslužilo jedan još jedan aplauz. Ja ću pozvati našu članicu Nataliju Vojica da mi se pridruži ovdje. Također ću pozvati i našeg predsjednika Josipa Jukića. Naša Natalija je članica našeg društva već 5 godina, a običaj je na okruglo da se dodijeli zahvalnica. Hvala Natalija. Na vrijednom krugu radu, na tom osmijehu i da budeš sama još puno tomu godinu. A sad za kraj, ostavili smo one naše na koje smo ponosni da nam izvedu tu koreografiju bunjevačkih plesova. Molim vas, gromoglasan aplauz.
završi do kraja oficijalnog dijela programa ovog božićnog koncerta. Ova koreografija bunjevačkih plesova je meni najdraža. Ne znam za vas, ali trebala bi vama biti. Htjela sam vam se svima zahvaliti u ime